Pozdrav svima. Svaki put prije ove vježbe naglasim koliko je važna analitika za unapređenje prometne kulture i sigurnosti. Pa u nastavku slijedi još jedna metoda iz analitičkog menadžmenta koja se zove stablo odluke ili događaja. Stablo odluke ili događaja je dijagram koji grafički prikazuje izbore, njihove posljedice na različitim mjestima, u alternativnim sljedovima i nizova događaja. Za ovaj primjer sam uzeo problem nedovoljnog vrednovanja znanja u Republici Hrvatskoj. Osobito možemo dati naglasak na prometno znanje, odnosno na znanja prometnih planera. Tu bi trebalo identificirati glavne čimbenike, identificirati alternative, te izraditi stablo koje pokazuje sve važne alternative scenarija. Kako to izgleda? Znači, ulaganje u prometno znanje. Može se i dalje nasliti da je važna samo diploma, da smatramo da sve već o prometu znamo, što nije rijedak slučaj da takvi studenti dolaze, da i dalje ih učimo beskorisnim znanjima zato što se profesorima ne da nadograđivati svoje programe rada i usmjeravati ih prema korisnim znanjima. I treće je da se može stvarno i sustavno krenuti prema stvaranju budućih stručnjaka i znanstvenika. Svaki od ova tri izbora može imati alternative koje su u nastavku trenda ili smanjenju studenata, te nakon toga može se vidjeti i kakvi su mogući scenariji, a to je da dođe do unapređenja znanja ili stagnacije znanja. Kako bi to izgledalo ako se nastavi studirati samo radi papira da se dobije radno mjesto bez razmišljanja da će nešto novo naučiti. S vremenom može doći do nekakvog unapređenja znanja, ali je to dugotrajan proces jer će morati sami biti svjesni da zbog nedostatka znanja i zbog toga što nisu htjeli učiti su imali negativnih posljedica na poslu. Moguće je da će biti manje studenata koji će vidjeti da ne mogu napredovati bez obzira što imaju papira, nemaju znanje. Kod beskorisnih znanja, znači za očekivati je dok se sustav nešto ne riješi, da bude takav nedostatak trenda i stagnacije znanja. Većina studenata dok uči nije svjesna svih tih beskorisnih učenja i beskorisnih kolegija, te kad dođe na posao kaže pa za šta sam ja sve učio kad mi kasnije to nije ni trebalo. I u konačnici možemo izabrati da se sustav krene prema stvaranju stručnjaka i znanstvenika. Može biti manje studenata radi toga, ili se može nastaviti trend visokoškolskog obrazovanja. U svakom slučaju i jedan i drugi jedna i druga od ovih alternativa dovest će do unapređenja znanja.